Lijep pozdrav i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. U današnjoj lekciji naučit ćemo grafički prikazati funkcije tangens i kotangens. Krenimo sa grafom funkcije tangens. Ovdje u tablici zapisani su oni osnovni podaci. Dakle, veza između brojeva x i vrijednosti funkcije tangens za te brojeve x. Unesimo ih u koordinatni sustav. U nuli je vrijednost nula. Pi šestina koren iz 3 kroz 3, to je približno 0,58. Radi orijentacije stavit ću ovdje broj pi, neka je ovdje broj 1. Pi šestina podijelimo na 3 jednaka dijela, pa onda ovdje još na pola. Dakle, tu će nam biti pi šestina i to je približno 0,58. Ovdje. Zatim pi četvrtina 1. Pi četvrtina je ovdje. Vrijednost 1. Pi trećina 1,73. Pi trećina će nam se nalaziti tu. Ako je ovdje 2, tu je 1,73. U pi pola funkcija tangens nam nije definirana. Označimo pi pola. Ovdje ćemo povući iscrtkani pravac. U toj točki funkcija tangens nije definirana, što znači da ovdje nećemo imati označenu na njemu niti jednu vrijednost. Pogledajmo sada kako se funkcija tangens ponaša sa ove strane y osi. Evo, ovako će to biti. Tu smo malo pretjerali. Ovako. Dakle, funkcija je rastuća. Kako se približavamo kutu pi pola ili 90 stupnjeva, funkcija tangens poprima sve veće i veće vrijednosti. 89 stupnjeva i tako dalje, te vrijednosti će biti beskonačno velike. Međutim, u pi pola funkcija tangens nije definirana, što znači da ova naša krivulja se stalno približava iscrtkanom pravcu, ali ga nikada neće dotaknuti. Evo, tako ona izgleda sa desne strane. Sa lijeve strane je suprotno. Pi pola u minus pi pola funkcija tangens također nije definirana. Pa povucimo ovaj pravac. Te pravce inače zovemo vertikalna asimptota. Ista situacija se događa. Dakle, u pi četvrtini vrijednost od tangensa neće biti 1, već minus 1. Dakle, samo nam se funkcija spušta i poprima beskonačno male vrijednosti, približava se ovoj vertikalnoj asimptoti, ali je nikada neće dotaknuti. Ovo je jedan period, osnovni period funkcije tangens. Ono što se događa u području između minus pi pola i pi pola ponavlja se beskonačno mnogo puta sa jedne i druge strane. Što znači? U pi pola smo imali asimptotu. Za pi pola manje je bila nultočka, dakle ovdje kad se udaljimo za pi pola u desno, opet će biti nultočka. Kad se udaljimo opet za pi pola, dakle u 3 pi pola, tu će ponovno biti asimptota. I naša funkcija tangens ima opet ovaj oblik. Isto se ponavlja i dalje na desnoj strani i isto tako i na lijevoj strani. Znači nula minus pi pola, u minus pi je nultočka, ovdje će biti asimptota i ovo je funkcija tangens. Zapišimo ono što je važno. Gdje su nam nultočke?
Prva je u nuli, pa zatim u pi, ovdje je u 2pi. Dakle, općenito možemo reći da su nul točke u k puta pi. 0 puta pi, 1 puta pi, 2 puta pi i tako dalje. K element z. Što je sa našim vertikalnim asimptotama? Imamo asimptotu u pi pola, sljedeća je u 3 pi pola, dakle udaljili smo se za 1 pi. Prije toga je u minus pi pola, također smo se udaljili za pi, što možemo općenito zapisati. Dakle, krećemo od pi pola i dodajemo ili oduzimamo pi. Naravno, pišemo k puta po pi, k element z. Temeljni period funkcije tangens, za razliku od funkcije sinus i kosinus gdje iznosi 2pi, je ovdje samo 1pi. I ono što također možemo uočiti, da je funkcija na onom intervalu na kojem je definirana uvijek rastuća. Dakle, na čitavom definiranom intervalu ona raste. U sljedećem primjeru pokazat ćemo grafički prikaz funkcije kotangens. Prikažimo sada grafički funkciju kotangens. Ovdje su također x-evi i vrijednosti funkcije kotangens za prikazane x-eve. Pokažemo ih za početak u koordinatnom sustavu. Dakle, u nuli funkcija kotangens nije definirana. Tu će dakle prolaziti ona vertikalna asimptota. U pi šestina, da nam je lakše, označimo ovdje recimo 1, ovdje je pi, podijelimo na trećine, pi šestina je ovdje na pola. Vrijednost funkcije kotangens u pi šestina je otprilike 1,73, to je ispod 2. Evo ga ovdje. U pi četvrtina to je broj 1, pi četvrtina su nam tu. U pi trećina približno 0,58. To je ova vrijednost. U pi pola je nul točka. Pi pola je tu. Tu je nul točka. U pi ponovno funkcija kotangens nije definirana. Dakle, ovdje je opet vertikalna asimptota. Već vidimo kako će ona izgledati. Ovdje samo nastavljamo prirodnu tu krivulju. Dakle, opet će u pi četvrtine bila vrijednost 1, u 3 pi četvrtine će biti vrijednost minus 1. Evo, moramo svakako proći kroz ovu točku. Krivulja nam teži asimptotama, ali nikada ih ne dotiče. Funkcija kotangens je na čitavom intervalu na kojem je definirana padajuća. Ono što se događa unutar jednog temeljnog perioda koji iznosi pi, događa se isto i sa lijeve i sa desne strane. Od 0 do pi. Znači, tu su nam asimptote. Znači, od 0 do minus pi, u minus pi će također biti asimptota. Nul točka je točno na pola, dakle u minus pi pola. I možemo povući ovako krivulju. Označimo ovdje 3 pi pola, to će također biti nul točka. Dakle, vrlo slično kao i funkcija tangens, samo što je pomaknuta za pi pola i okrenuta. Funkcija tangens nam raste, funkcija kotangens pada. Prisjetimo se samo onog što smo rekli za funkciju sinus i kosinus. Ista stvar vrijedi za funkciju kotangens i tangens. Dakle, ono što je prikazano je f od x jednako kotangens od x.
Ako bismo željeli pokazati f od x jednako minus kotangens od x, što treba napraviti? Pa samo preslikati u odnosu na x os. To bi značilo ovako. Ovo iscrtkano je funkcija minus kotangens od x. Ovime smo završili lekciju grafički prikaz funkcije tangens i kotangens.